Poštovanje svima, hvala vam što ste večeras ovdje. Ovo je uspjeh svih nas. Ali da ja ne bi ovako patetikom se bavio, gledam kako gradonačelnik govori fino, saborno i onda mislim kako je dobro da je gradonačelnik, inače da nije sobom visio po ovim ogradama ovdje. U svakom slučaju je dobro što zajedno radimo i mislim da upravo sinergija vlade i grada dovela je do ovog. Pošto ima ovdje oni koji kažu da je sinergija loša stvar, ja mislim da je ono dobro. Uvaženi predsjedniče organizacijnog odbora, konzule, ministri, zahvaljujem se svima vama koji ste pomogli da dođemo do ovog dana. Zahvaljujem se onima koji su ovdje danima dolazili, gledali, nadzirali da li će se ovo desiti ili neće. Sada možemo da kažemo da to je tu. Zahvaljujem se naravno i odbornicima. Zahvaljujem se svima koji su donosili odluke i bili u fonu onoga što smo pokušali da napravimo na početku ovu nemoguću stvar. A to je da od jedne zapuštene površine zarasle u korovi i šiblje napravimo ovakav centar, predagamo generacijama koje dolaze i da to bude uspjeh svih nas. Ovo nije uspjeh ni mene, ni gradonačelnika, ni bilo koga drugog, ovo je uspjeh Banja Luke. Ovdje želim da se zahvalim porodici Đoković, prije svega, dakle, Novaku koji je jednom davno obećao, a mi ga držali ozbiljnim, da će doći ovdje da igra turnir, što je vjerovao da ćemo mi ovdje to uspjeti. Mnogi to nisu, a danas, kažem, ovaj turnir počinje u nedjelju i završava se 23. a dalje ćemo vidjeti kako ćemo. I sve ste divno rekli da ja ne ponavljam. Sve napore koje smo uložili ovdje, sve sumnje u nas, završavaju tako što mogu da proglasim da ovo je dokaz naše sposobnosti. Ovo je dokaz ovdje da možemo kad hoćemo. Ovo zaslužuje Banja Luka i Republika Srpska. I kada ovdje stanem i pogledam oko sebe, vidim da u zadnjih 15-20 godina sve ovo što vidimo ovdje je novo. Ništa nije postalo ranije. To znači da ovaj grad raste, da ovaj grad jača i da ovaj grad je došao u poziciju da zasluži jedan ovakav turnir. Zahvaljujem se dakle Novaku Đokoviću i njegove porodici koja je, i agenciji koja je vlasnik licence, što su vjerovali u nas i bili ovdje s nama svo ovo vrijeme, nestrpljivi da vide da li će se zaista ovo desiti ili neće. Danas mogu da kažem, kada sam prolazio ovdje sa Bojanom Vujićem, koji je dva puta bio prvak, pet puta prvak Jugoslavije, a bio je prvak na otvorenom prvenstvu Njemačke, čovjek koji je igrao na masterima najveće vrijednosti, koji je bio na svim svjetskim terenima, koji kaže meni kad smo dolazili ovdje, kaže, predsjedniče, ovo je fantastično. Ali imamo tu još jednoga čovjeka u vrhu teniskog svijeta, našeg sudiju iz Banja Luke, koji mnogi ne znaju, a on je tu s nama uvijek, gospodinu Đurđević, jel tako? Koji je ovdje s nama, koji je sudio, šta se ono sudio, finale olimpijade, jel tako? Ali mi to prolazimo kraj njih, oni su skromni ljudi. Njih treba da pozdravimo jer su velike veličine i oni su, zahvaljujući njima, upravo došli ovdje i doveli nas u ovu poziciju. Banja Luka neće ovdje stati, ni Republika Srpska. Nastavit ćemo dalje, idemo do nekih drugih pobjeda, idemo do novih turnira, da naravno da ćemo pokušati da to obezbjedimo, da bude tradicija, ali bit će to veoma teško, moram odmah da kažemo, jer to ne zavisi samo od nas. Mnogi bogatih, tenis je ipak sport bogatih, će sigurno ponuditi daleko više nego što mi možemo, ali u svakom slučaju ćemo se boriti. Ovdje za ovaj objekat Vlada Republike Srpske kroz odluke koje je do sada donijela, angažovalo je 34 miliona maraka. I uložila u izgradnju ovog centra koji zajedno sa onim što je grad uložio, zajedno sa dvoranom i ovim što vidimo u parku Mladen Stojanović, ostaje trajno pečat jednog uspjeha, jednog trenutka, jednog vremena u kojima se odigrao jedan tako značajan turnir. Neki će reći da, mogli smo nešto drugo, jesmo mogli nešto drugo. A samo da vam kažem, kada sam pokušao ranije da uzmem najjače medijske kuće svijeta da napravi promotivni film o Republici Srpskoj i kada sam tražio
a on to neće da radi ispod 5 minuta, to je ogromno. Recimo za jedan promotivni film na CNN-u, a hoćete da ga emitujete u trajanju od 5 minuta sa sadržajem iz Republike Srpske, tada su mi tražili 60 miliona dolara. A ovaj turnir će biti, nesumnjivo, ne 5 minuta na svim medijskim stanicama koji prate sport, nego daleko više. Šta to znači za promociju? I ne gledajmo uvijek sve na jedan sitan način. Pogledajmo to kao zajednički uspjeh. Ovo je trebalo uspjeti. Mnogi su rekli da nećemo, mi smo rekli da hoćemo. Malo ima problema i žao mi je oko toga, oko karata. Da sam mogao i da se moglo, napravili bi daleko veći stadion. Vjerujte, 200.000 aplikacija za karti. Govori o interesu. I da koliko je teško obezbijeti pristup. Ali ono što sam ja već učinio, dakle onaj VIP koji se priprema za predsjednika, koji ima 24 mjesta, ja sam odredio i ja ću sjediti, kad dođem, sjediti sa na posebnom ili negdje uskrajnutom mjestu, a na tom mjestu VIP gdje bi trebalo da sjede političar, državnici, ostale sjediće, 16, jel tako ministre, najboljih studenata generacije naših fakulteta. Danas smo završili njihove imena i oni su vlasnici tih imena, tih mjesta za svo vrijeme ovog turnira. A sad sa ministricom obrazovanja rekli smo, najbolji đaci završnog razreda osnovne škole i najbolji đaci srednjih škola ovdje u Banja Luci i okolini, isto tako bit će moji gosti, njih, koliko smo rekli, 30-ak, koji ćemo isto obezbijeti da imaju pristup i ja ću to obezbijeti za njih sam. Moramo učiniti sve da budemo široki za goste koji će ovdje doći. Biće ih mnogo. I više ne znam iz kojih krajeva svijeta. Reći ću vam samo da sam u zadnje vrijeme pozvan iz nekoliko kabineta predsjednika država i premijera koji su ne za sebe, nego za svoje prijatelje, neke slične ministre i tako dalje tražili neka mjesta ovdje. To govori da svi znaju šta je Banja Luka i šta se dešava u Banja Luci. Neka živi Banja Luka i neka živi Republika Srpska i neka živi Srbija i neka živi svaki naš uspjeh koji ostvarujemo. Živjeli i zdravi bili, svima želim sve najbolje u životu, mnogo sreće i zdravlja vašim porodicama.